Vjeroučiteljice, vjeroučitelji i odgojitelji u vjeri Riječke nadbiskupije okupili su se 15. svibnja u svetištu Majke milosti od časne Nazaretske kućice na zahvalnom hodočašću pred kraj ove školske godine. Bogati program kojega su sami osmislili i u kojemu su sudjelovali sastojao se od nekoliko razmatranja na temu vjeroučiteljskog poziva obitelji vjere. Također, ovim temama svjedočili su i sami vjeroučitelji, a sve to bilo je popraćeno molitvom. Programu su nazočili gvardijan Trsatskog svetišta fra Krunoslav Kocijan i riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić, koji je u drugom dijelu predslavio i svetu misu. U propovjedi je istaknuo kako liturgijska čitanja donose usmjerenje koje se može primijeniti i na ovo okupljanje vjeroučitelja i odgojitelja u vjeri. U kontekstu Međunarodnog dana obitelji koji se toga dana obilježavao, kazao je da u današnjem svijetu u kojemu vrlo malo obitelji djecu odgajaju u vjeri, vjeroučitelji imaju veliku odgovornost. Oni počinju od ničega, jer više nema temelja na kojima bi nadograđivali. Pozvani su činiti sve novo, u kontekstu budućnosti. Nadbiskup im je stoga izrazio zahvalnost za njihov trud, svjedočenje i prenošenje vjere, te potaknut evanđelskim tekstom prenio poruku i najvažnije usmjerenje za vršenje povjerene im službe. Ljubav. I to ne bilo kakva ljubav, nego onakva ljubav kakvom je Krist nas ljubio. A on nas je ljubio i ljubi nas do kraja, do smrti, smrti na križu. To je motor koji vas treba, koji nas treba voditi. Zbog tog jesi vjeroučitelj, vjeroučiteljica. Zbog tog bih ja trebao biti to što jesam biskup. Zbog ljubavi prema svakom čovjeku, osobito vama koji ste mi povjereni, osobito onoj djeci koja su vam povjerena. I potom mi jesmo prepoznatljivi. I na taj način ljubavlju mi gradimo taj novi Jeruzalem, taj šator Božji s ljudima koji se gradi sada. Nemamo mi prošlost, nemamo budućnost ili ćemo imati samo ako imamo sadašnjost. I ako je ta sadašnjost obilježena ovim jedinim na što Isus sve svodi i što je važnije od svih drugih zapovijedi, od svega drugoga, a to je ljubav. Vjeroučitelji i odgojitelji u vjeri rado su se odazvali na ovo hodočašće koje se ponovno održalo nakon višegodišnje stanke. Ovdje smo se okupili da zahvalimo prije svega gospodinu i gospi Trsatskoj na svim milostima, darovima, na snazi koju smo primali zapravo od gospe Trsatske u svim izazovima koje je donijela pandemija, ali i druge teškoće kako u poslovnom, odnosno u školi, u vrtićima, tako i u onom privatnom životu. Mislim da nema vremena kad nije bilo izazovno biti vjeroučitelj. Dakle, od 90-ih godina na ovamo, ja evo, ne sjećam se nekog vremena kad je to bilo lako. Naravno da kako vrijeme ide, tako nas pritišću i nekakve druge brige, nekakvi drugačiji izazovi. Međutim, mislim da je ovo baš moment hodočašća zahvaljivanja i u stvari molbe Majci Božoj da nam da snagu da sve to izdržimo. I mi ovim putem zahvaljujemo svim vjeroučiteljima na hrabrom i predanom izvršavanju svoga poslanja i prenošenja radosne vijesti najmlađima, a kojima su upravo oni često početak vjere i upoznavanja Krista.